25 dana nakon velikih poplava voda se povukla iz kopanica mjesta u opštini Orašje. Spasiti se nije moglo ništa. Ostalo je samo smeće, a mještani kreću u akciju izbacivanja upropaštenih stvari iz svojih domova. Kuhinja je bila došla, ono što nam moglo povašati. Ovo je ostalo. Namještaj, kućanski aparati, parketi, pa čak i vrata u ovom naselju su potpuno neiskoristivi. Ostali su samo goli zidovi. Bacili sav namještaj, šta mi je bilo, sve špore, sve šta kako sam nema namještaja imao, sve je to ošlo. Voda je bila do plahona, sve sam morala baciti. Ostavila sam one mašinu, frižder, ako se mogne spasiti. Aparati za isušivanje zidova su u punom pogonu. U kopanicama ih je 10, a 7 u Vidovicama. Stožer civilne zaštite općine Orašje vjerojatno će do petka donijeti odluku o ukidanju prirodnog stanja nesreće od poplava. Slijedi nam sanacija terena i eventualno pokušavanje oživljavanja poljoprivrede i vraćanje života u ove mjesne zajednice. Ekipe civilne zaštite polako uvode električnu energiju u isušene i prostore koji nisu bili pod vodom. U kopanicama je u funkciji vodovod, ali voda je samo za pranje.